Ja sam Domagoj Topić, dolazim iz župe Svih svetih u Sesvetama, gdje ću slaviti Mladu misu 25.6. pod mladomisničkim geslom Pasi ovce moje iz Ivanovog evanđelja 21.16. Pa kao vrlo mladi dječak sam počeo razmišljati, a ne znam, sjećam se događaja s 4 godine, to je ono što pamtim zadnje, da sam s tatom raspravljao da ja želim biti papa, on svećen, a kao da želim biti papa, onda je tata rekao da ne mogu biti papa, ne moram biti svećenik, prvo onda sam rekao ti budi svećenik, ja ću biti papa. I nekako tad sam krenuo i ministrirati i tad je nekako sve krenulo u život, bilo je tu i oksilacija, dali poziv, tj. Svećenički poziv ili nešto drugo i kroz osnovnu i srednju, ali evo, nekako je to raslo u meni, ja sam to nekako živio, Gospodin je to u meni gradio i ja sam se na kraju odlučio. Pa nekako, radeći u kazalištima i baveći se svime time, shvatio sam u stvari da s jedne strane nije to život kakvim želim živjeti, a s druge strane, ta davanje većinom brojem ljudi, ne samo jednoj zajednici, nekako sam više osjetio da je to možda ono moje pravo poslanje. Pa pri ulasku u bogosloviju nekakva očekivanja su bila da je prvenstveno to zajednica gdje ću susresti nove ljude, prijatelje, da je to formacijska ustanova koja će me formirati za ono za što se spremam u ovom redu, za svećeništvo, za one kojima ću biti dan. Uz to je naravno došao i fakultet koji je u tom smjeru išao, a naravno sav strah koji ide u tome da li jesam li sposoban izvršiti sve zadaće, jesam li sposoban do kraja to izdržati, svjestan svih i poteškoća i svojih nekakvih slabosti možda koje su kroz život i bile i tu su i nekako što čovjek ima, krećući prema Gospodinu usmjeren da mu kažem da. Biti bogoslov bilo je predivno. Predivno iskustvo, jer od samog dolaska u bogosloviju tu ustanovu sam zavolio kao svoj dom i tako sam ju smatrao kroz svih 5 godina, u nju se ugrađujući, davajući se u nju, a s druge strane iz nje crpeći i uzimajući ono što mi je potrebno u mojoj formaciji, stječući i nova prijateljstva, nove ljude, nova poznanstva koja i tekako su me oblikovala u 5 godina formacije. Najzahtjevnije je bilo ustajati ujutro 6:20 kako bi stigao na misu 5 godina svako jutro. Nisam jutarnji tip i to je bilo ono, može li nešto kasnije malo. Ali uz to svakako odgovoriti svim izazovima koje i sam poziv stavlja i sama formacija pred mene, to jest pred svakoga od nas, sa svim onim i padovima i usponima, jesam li ja taj koji je sposoban nasljedovati Krista u svećeništvu onako kako on to zahtjeva i ono što crkva od mene traži. Đakovski praktikum vršim u župi Svete Anastazije Mučenice u Samoboru. Jedna živa župa s velikim potencijalom gdje sam stekao i puno znanja i puno iskustva, gdje sam stvarno imao priliku ugraditi dio sebe u tu župu, u svaku zajednicu, gdje sam imao odlične i suradnike i mentore, župnika i kapelana. Jedno dobro mjesto, jedna dobra župa gdje se jedan đakon itekako može formirati, izrasti i biti kasnije poslan u bilo koju drugu župu ili na bilo koju drugu funkciju sa nekakvim zaleđem koje ste kao u toj župi. Najdraži pastoral, pa nekako najdraži pastoral uzimajući u obzir da su svi u stvari dragi i nema ono koji je s jedne strane najbolji. Nekako rad sa djecom, sa mladima, prvopričesnici, krizmanici, ali tu je evo nekako i zajednica Svete Marte koja je nekako krenula živjeti čišćenje crkve gdje shvatiš u stvari da gledaš na tu crkvu sa tim osobama koji ju čiste, koji odvajaju svoje vrijeme, što znači u stvari živjeti i biti u Kristovom domu i koja je razlika u stvari posvećivati se na takav način pastorala. A tu je naravno onda i karitativni dio, Caritas, slabiji i svi ostali. Sveti Dizma. Harry Potter. Za koji nogometni klub navijam? Ne pratim baš pretjerano sport, pratim reprezentaciju, ali više sam naginjem na umjetnost, kazališta i taj dio. Motiviran, odgovoran,
timski igrač. Kreativan. Opušten. Konstruktivan. Vedar. Pouzdan. Komunikativan. Otvoren. Savjestan. Uvjerljiv. Društven. Najbolji prijatelj.